Nezahvalno je govoriti djelomično o jednom prijedlogu, dakle postoji niz prijedloga koje bi mi trebali otvoriti, a onda čuti struku, pogledati sve popise i zajedno usuglasiti najbolji prijedlog. A najbolji prijedlog je onaj prijedlog koji najbolje izražava vjerodostojno stanje, dakle omogućava da svaki glas u Republici Hrvatskoj jednako vrijedi. Tako da, naravno da je prijedlog u kojem je Zagreb cjelovitije shvaćen sigurno bolji od stanja u kojem se trenutno nalazimo i od stanja koji neki drugi predlažu, a koji bi još više rascjepkao zapravo neka područja Republike Hrvatske.